humanosti nefali samoborcu Filipu Turku koji je jutros krenuo na ultramaraton za svojega prijatelja Morena, oboljelog od teškog karcinoma. Od Samobora preko Osijeka sve do Dubrovnika trčat će i biciklirati više od 900 km. Akciju za pomoć Morenu i njegovoj obitelji pokrenuli su njegovi prijatelji. Mladog samoborca Morena Golnera u ožujku je zadesila teška bolest. Mjesecima je prikovan uz krevet i svaki dan mu je novi izazov. On je u nekoliko dana završio u bolnici, krivena mu je ono dosta teška dijagnoza, znači tumor na malom mozgu koji u nekoliko tjedana je rezultiralo tim da je imao 4 operacije. Kad su ga stavili na stol, vidjeli su da je tumor se proširio na leđnu moždinu, nisu mogli ga do kraja ukloniti. Filip će trčati 300 i biciklirati 900 km. Na putu koji će trajati 6 dana obići će mnoge gradove. Želja mu je prenijeti apel za pomoć i pronijeti glas o Morenu. Mi sportaši se borimo u ostvarenju svojih cilja. Tako se Moreno bori u ostvarenju svojeg cilja, a to je da ozdravi. To je sport i humanitarna strana su vrlo bliske i rekao bi srodne duše. Dok će Filip trčati, ostatak prijatelja ovu subotu organizira veliki drugi po redu humanitarni koncert. Nadaju se prikupiti što više novca za skupocjenu terapiju protiv opake bolesti. Jedna tura lijekova koji traju mjesec dana stoji 1400 eura. Pozivam sve da dođu, znači da skupimo taj novac kako bi mu pomogli, a sve oni koji ne mogu doći mogu se obratiti nama. Morenovi prijatelji pronašli su liječnika u Ljubljani koji uspješno liječi ovu bolest. I sad smo negdje opet na nekom početku, ali eto, nadamo se dok je živ da ima nade. Cilj je sakupiti barem 50.000 kuna. Njihov pothvat većinu ostavlja bez riječi.